Pozdrav svima ljudi, dobro došli u novi video. Ljudi, danas ćemo igrati Brawl Stars, nekoliko mečeva i po obično. Želimo Jessie. A toku danas očekuje koliko PCL-u i PC. Tako da ako još uvijek niste, stavite subscribe. Lajkite video, a mi ćemo krenuti. Sa betom. Ubio sam ga. Thank you.
Ne Perišić. Thank you.